Za narcisa je istinski krah. Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ćemo razgovarati o tome zašto ne trebate misliti na narcisa, što je ono što vas koči na putu iscijeljenja, što je ono što zapravo vas usporava i zašto trebamo se osloboditi dijeljene fantazije, znači što je ono što mi možemo učiniti, a kako bi nam bilo bolje i kako bismo zapravo se vratili, kako bismo sebi dali jedan dobar i kvalitetan život. Prije nego što krenemo, hvala vam što ste tu i hvala vam što me pratite. Odslušajte reklame do kraja, možete me počastiti kavom, super zahvala, mali gumb dolje desno. A ako želite raditi sa mnom, ako vam trebaju individualne konzultacije, svakako mi se javite na mail. Trenutno ima prostora za nove klijente. Idemo mi na našu temu, znači zašto ne trebamo misliti na narcisa. Ovo se može činiti možda i kontradiktorno, jer nekako pitanje narcisa je uistinu jako tražena tema. Osobno držim da možda je i vrijeme za nekako napraviti iskorak iz te teme, a to želim prikazati ovim videom. Naime, o čemu se radi? Mi smo ne jednom smo razgovarali o bombardiranju ljubavlju i zapravo o tom nekom bajkolikom početku veze sa narcisom koji nas stvarno zatoči u tom odnosu s narcisom i mi nekako cijelo vrijeme trajanja veze mi zapravo pokušavamo naći i povratiti tu idealnu bajkoliku fazu početka veze, međutim uporno nam to ne polazi za rukom. Zašto je to tako? Pa zato što upravo taj početak veze s narcisom zapravo nije stvaran. O čemu se tu radi? Mi kad gledamo samu strukturu osobnosti narcisa, narcis je zapravo na račun svoje osobnosti, na račun svog selfa izgradi jedan savršeni imidž i savršeni imidž je ono što narcis pokazuje na van. Zapravo narcis nikad ne pokazuje sebe. Mi se u početku veze sa narcisom, mi se zapravo zaljubimo u taj savršeni imidž koji nama narcis pokazuje, a koji nije ta osoba. To je jedan od razloga zašto je nama nakon prekida veze s narcisom zapravo možda najteže pomiriti se s tim da ono u što smo se mi zaljubili zapravo nije stvarno. Mi smo se zaljubili u jednu iluziju, u neki doslovce miraž. Što se događa? Mi imamo pred nama taj savršeni imidž u koji se zaljubimo i taj imidž je uistinu bez mane i samim tim on je nama neodoljiv i mi postajemo u potpunosti opčinjene njim. Narcis se jako veže, koliko se narcis može vezati, ali narcis se zapravo veže za ono što mi zrcalimo, a mi zrcalimo taj savršeni imidž i to je nešto što je narcisu nasušno potrebno. Narcis upravo treba zrcaljenje tog savršenog lika sebe, jer na taj način narcis sebe afirmira. I sve dok partner narcisa zrcali savršenu sliku narcisa, odnos je zapravo naoko funkcionalan. Zapravo taj odnos funkcionira ono što je fantazija u tom odnosu. Po ovom modelu mi imamo dijeljenu fantaziju, narcis koji je navezan na tu savršenu sliku koju mi zrcalimo, a mi, znači, što je tu za nas? Znači, mi s druge strane dobivamo doslovce obožavanje narcisa. Narcis nas obožava neovisno o tome što smo mi, zato što narcis u biti obožava ono što mi zrcalimo. U čemu je tu kvaka? Upravo u toj poziciji obožavanja savršenih nas. Znači, narcis obožava nas koje smo savršeni neovisno o tome kakvi mi jesmo. A koja je to pozicija?
To je pozicija dojenčeta. To je ona pozicija kada nas bezuvjetno i voli, ali zapravo i obožava roditelj. I najčešće je upravo na tom mjestu primarna rana partnera narcisa. Što je tu za nas? Mi u ovoj poziciji dok zrcalimo savršenu sliku narcisa, mi od narcisa dobivamo doslovce bezuvjetno obožavanje, neovisno o tome kakvi mi jesmo. Pitanje koje se naravno tu postavlja je koliko je objektivno očekivati tako nešto od naših partnera. Zapravo to nije objektivno, niti je to zrelo, zapravo je to infantilno. Zašto? Zašto je to infantilno? Zato što takvo obožavanje i takvo bezuvjetnu ljubav dobiva dojenče, znači u zdravim uvjetima dojenče od svoje majke. I u pravilu, jako često upravo ovi odnosi s narcisima impliciraju i ukazuju na ovu primarnu ranu u partnerima narcisa. I na taj način mi u ovakvoj strukturi imamo dijeljenu fantaziju. S jedne strane imamo narcisa koji je navezan na zrcaljenje savršenog imidža, koji ga, odnosno ju, odvraća od svog selfa, od sebstva, od onog što zapravo bježi i skriva, a partner narcisa s druge strane dobiva onu bezuvjetnu, uvjetno rečeno ljubav, zato što je ovo po svim parametrima jako infantilna pozicija, nestvarna, ali partner narcisa dobiva iluziju bezuvjetne ljubavi koja je zapravo neodoljiva i na koju se naveže. Sve dok se ovakva struktura ne poremeti, mi zapravo imamo funkcioniranje dijeljene fantazije. Međutim, kako odnos ide, upravo taj savršeni imidž narcisa se na neki način počinje narušavati kada partneri narcisa, znači kada mi ukažemo, znači ne moraju to biti ni kritike, nego možda ukažemo na neka nesavršenstva, nešto što smo uočili, što narcis doživljava kao napad, što je za narcisa jako, jako rizično, zato što prijeti razotkriti ono što je istinska osobnost narcisa, ono što narcis zapravo sve vrijeme skriva, sve vrijeme drži podalje od očiju javnosti. Za narcisa je istinski krah zapravo to rušenje imidža i razotkrivanje stvarne prirode te osobe. I narcis će to spriječiti pod svaku cijenu. Upravo to objašnjava zašto narcisi na svaku i natruhu ugroze njihovog imidža reagiraju nekontroliranim bijesom. Zašto? Kako bi nas spriječili ostati u tome i kako bi nas spriječili da nastavimo to činiti i na taj način oni štite svoj imidž. Ovakva jarost, ovakav bijes narcisa, ovakvi ispadi narcisa zapravo nemaju nikakve veze s vama. Dobro je to imati na umu. Narcisi imaju svoje nekontrolirane ispade svaki put kada osjete da se ugrožava imidž koji oni njeguju i koji oni žele doslovce prenijeti na druge. Svaki put kad je to ugroženo, narcis će prasnuti u bijesa kako bi zaštitio isti taj imidž. Međutim, što je ovdje bitno za vas? Za vas je ovdje bitno to da sve dok vi zapravo pažnju dajete narcisu i sve dok razmišljate o tome što je toksično u tom odnosu i sve dok razmišljate, sve dok pažnju dajete tome kako su narcisi u pravilu deregulirani, vi zapravo odvraćate pozornost od onog što vas može iscijeliti, a to je postaviti ono pitanje: koja je to rana u meni? Što je to u meni što omogućava, što otvara put
da se navežem na tako infantilnu fantaziju, što je to u meni što stvara ili njeguje potrebu da me netko voli bezuvjetno, gotovo idealizirano i idolizirano. Jer onog trenutka kada riješimo tu enigmu, mi zapravo nećemo u budućnosti upadati u tu zamku. Naprotiv, mi ćemo ove pozicije vidjeti jako infantilnim i nestvarnim, usudim se reći fantazmagoričnim. Što je na neki način ključ iscijeljenja svake žrtve narcisa? Ključ iscijeljenja je u shvaćanju, u osvještavanju kako istinska ljubav je kada nas netko voli unatoč našim nesavršenstvima. Jer što je pozicija s narcisima? Narcisi nas uvjetno rečeno vole sve dok nas vide savršenima. Međutim, ljudsko biće po svojoj prirodi nije savršeno i očekivanje savršenstva je vrlo krhka pozicija. Ma kako se trudili, mi ju ne možemo zadržati trajno i samim tim kada su emocije bazirane na toj nekoj iluziji savršenstva, one zapravo ne mogu biti stvarne. Istinska ljubav je kada osoba nas poznaje i prihvaća sa svim našim i prednostima i nedostacima i voli nas unatoč svemu tome. Znači, voli nas takvima kakvi mi jesmo. A to je nešto što narcis ne umije. Primarno stoga što ne umije sebe voljeti. Tu zapravo je baza, a sve ostalo je manifestacija toga. Tako da ono što mogu reći je, prestanite misliti, ako možete, prestanite misliti na narcise i pogledajte u sebe i pokušajte vidjeti na kom mjestu je vaša rana, vaš problem, jer kada to vidite, onda možete riješiti taj problem i možete doći do svoje slobode. A ako imate poteškoća na tom putu, dapače, javite se dogovoriti individualne konzultacije, pa ćemo skupa doći do te snage koju svi imate u sebi, jer nemojte zaboraviti, naši su jači. Hvala vam puno na vremenu, hvala vam na ovom razgovoru, hvala vam što me pratite. Oslušajte reklame do kraja, super zahvala, mali gumb dolje desno, a do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!